Dobar večer i dobrodošli u Stav. Ovo je emisija Mreže TV u kojoj vi izražavate svoje stavove na određene teme jasno i glasno u našem programu na 060-500-501. I večeras, nadam se, imamo dvije zanimljive teme na koje ćete vi izražavati svoje stavove. Prva je najveći problemi u Republici Hrvatskoj i to u onoj kategoriji ljudskih prava. Što je po vama zapravo najveći problem u području ljudskih prava? Nezaposlenost, neplaćanje za posao, mobbing, nepoštivanje ugovornih obaveza sa strane poslodavca, porezi, PDV i parafiskalni nameti ili nešto drugo. Druga tema, popularnost političara. Tko je po vama na vrhu popularnosti od političara, te čiji posao najviše pratite i kako ste zadovoljni njima? 060-500-501. I večeras u službi vas, gledatelja Mreže TV i vaših stavova. 060-500-501. Idemo na prvu temu, nakon reklama. Budite uz nas! Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog neprihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Ovo je Stav, emisija Mreže TV u kojoj vi izražavate jasno i glasno svoje stavove u našem programu na 060-500-501. Večerašnja prva tema poneknuta zapravo vrlo zanimljivim natpisom. Američki State Department u svome izvješću o ljudskim pravima za 2015. godinu Hrvatskoj stavlja ovakav tekst. Socijalna diskriminacija i slučajevi nasilja prema etničkim manjinama, ženama i LGBT zajednici te korupcija u vlasti bili su najveći problem pri poštivanju ljudskih prava u Hrvatskoj. Ostali problemi uključuju prenapučenost u nekim zatvorima, sporost pravosuđa, neriješeno pitanje povrata imovine, antisemitizam i izolirani slučajevi iskazivanja profašističkih osjećaja te krijumčarenje ljudima. Što je po vama najveći problem u području ljudskih prava u Republici Hrvatskoj? Nezaposlenost, neplaćanje za posao, mobbing, nepoštivanje ugovornih obaveza, visoki porezi, PDV, parafiskalni nameti ili ovo što su State Department, dakle Sjedinjene Američke Države, službeno rekle da kao takvi mogu zamijetiti u 2015. godini u Republici Hrvatskoj. 060-500-501. Tko je kriva za takvu situaciju te kako popraviti sve ove navode? 060-500-501. Izrazite svoj stav jasno i glasno u našem programu. Što je po vama najveći problem u Republici Hrvatskoj u području ljudskih prava? Halo! Dobar večer! U izvješću State Departmenta za Hrvatsku i dalje. Vlada je u 2015. poduzela značajne korake na progonu i kažnjavanju pojedinaca koji krše ljudska prava. Za vladu je prioritet rješavanje pitanja nestalih osoba iz Domovinskog rata. Povrat imovine, transparentnost u vlasništvu medija je jedan od pitanja gdje je vlada uspjela provesti kako takvu povrat imovine, no nisu uspjeli do kraja razjasniti, dakle, čiji su mediji. Nedostaje transparentnosti. Što vi kažete na to? Što je po vama najveći problem u Republici Hrvatskoj u području ljudskih prava? Halo, dobra večer. Halo. Dobra večer. Dobar večer, evo Božo. Slušamo Božo. Pa gledajte, ja bi počeo sa tim izveštajem ili analizom State Departmenta, ne znam šta bi to, kako bi to nazvao. I tamo se vidi zaista najveći hrvatski problem, a to je da je očigledno informator o tim lažnim informacijama bio gospodin Pupovac.
I on je najveći hrvatski problem, jer on destruira hrvatsku državu u svakom koraku. Opet napadate pojedinca koji se ne može braniti u našem programu. Pa on je javna osoba, ja smijem o njemu govoriti. Dobro. On je javna osoba, to je drugo da je on privatna osoba. On je javna osoba i to mogu reći. I to radi Pusićka isto. Znači, gospođa Pusić i gospodin Pupovac, mislite da su oni glavni izvor informacija State Departmenta u Republici Hrvatskoj? Socijalna diskriminacija i slučajevi nasilja prema etničkim manjinama, ženama i LGBT zajednici te korupcija u vlasti bili su najveći problem pri poštivanju ljudskih prava u Hrvatskoj, navodi američki State Department u svome izvješću o ljudskim pravima za 2015. godinu. Što vi kažete, što je po vama najveći problem u području ljudskih prava u Republici Hrvatskoj? Halo, dobro večer. Dobro večer vam želim. Cijenjeno ime? Nesić Rajka. Rajka, slušamo vas. Iz Zadra zovem. Lijepo. Najveća diskriminacija je najjadniji. I to iz iskustva pričam. U četvrtak na noć policija je pretukla moju teško bolesnu psihičku ćeru 40 godina na ulici. I ona se sad nalazi na odjelu psihijatrije u Zadru. Jeste podnijeli tužbu? Jesam. Ne znam o čemu se radi. Dakle, vi smatrate da je diskriminacija po kojoj osnovi? Po najjadnijima, bolesnim, socijalnim. Niko ne prizna. Dobro. Niko, bolesne osobe da se drugčije tretiraju i tako. Jednostavno, oni se najviše gaze i ispaštaju. Zbog neznanja ili... Su im vrata zatvorena. Jednostavno ta moja bolesna čer, kad bi došla u bilo koju ustanovu, njoj su vrata zatvorena. Ne želi niko jer ona je za njih smeće, ništa drugo. Rajka, hvala vam lijepa za vaš stav. Dakle, socijalna diskriminacija, evo čuli smo i primjer, je jedan od najvećih problema koji je State Department priznao. I rekao da u 2015. u Hrvatskoj je to jedna od velikih problema. Što je po vama najveći problem u području ljudskih prava u Republici Hrvatskoj? Dobro večer. Dobro večer. Cijenjeno ime? Dobro večer. Božica pri telefonu. Božica, odakle zovete? Iz Zagreba. Slušamo vas, Božica. Ovako, kod nas je najveći problem pravosuđa, od njega sve kreće. Sve druge državne institucije rade prema pravosuđu, koje apsolutno ne radi. Oni znači, su sve našli... državne institucije s kojima manipulira pravosuđe i s našim, i s nama građanima. Kaže ovako, vlada općenito, kaže vlada Republike Hrvatske općenito poštuje neovisnost pravosuđa, ali ono pati od nagomilanih zaostalih slučajeva. State Department prenosi podatak Ministarstva pravosuđa da je takvih slučajeva do 30. lipnja 2015. bilo preko pola milijuna, što je, kažu, 16% manje nego godinu prije. Pola milijuna. Ma to su vam priče za malu djecu, pa mi građani to osjetimo na svojim leđima. Gdje nam sudski sporovi traju po 30 godina bez jedne presude. Pa vam treba više zapričati. Pa takvih nije jedan, dva, deset, takvih je na stotine. I kad se bi to počelo rješavati da se vidi da čovjek je u pravu ili nije u pravu, neobavezno, je li tako? Reci mi, jesam u pravu ili nisam. On meni ne zna reći 30 godina jesam ja u pravu ili nisam. Kaj je to, sudstvo? Šta je to? Božice, hvala vam lijepa za vaš stav. Molim. 060-500-501. Što je po vama najveći problem u području ljudskih prava u Republici Hrvatskoj? Stručnjaci kažu nezaposlenost. Drugi kažu da neplaćanje za posao određene. Treći kažu mobbing.
I State Department kaže socijalna diskriminacija i slučajevi nasilja prema etničkim manjinama, ženama i LGBT zajednici, te korupcija u vlasti najveći su problem pri poštivanju ljudskih prava u Hrvatskoj. Halo, dobro večer. Dobar večer. Cijenjeno ime? Dobar večer, Milan iz Splita. Milan iz Splita. Slušamo, Milane. Najveći problem... Halo? Da, slušamo vas. Najveći problem nepoštivanja ljudskih prava u našoj Republici Hrvatskoj jeste od 1992. godine nepoštivanje sukcesije. Kad kažem sukcesije, mislim na mirovine pokradene od strane Mirovinskog zavoda i suda, stečena prava. Svi oni koji su bili umirovljeni, zaključno prije u SFRJ, Republika Hrvatska je preuzela zakon i primijenila ga po kome su ti ljudi umirovljeni i stekli to pravo. Ne pozna ni jedna država u Europskoj uniji koja to ne poštuje, samo naša Republika Hrvatska ne poštuje, jer ne primamo svoja stečena prava. Nego što primate? To radi se o umirovljenicima iz bivše vojske SFRJ-a. Dobro, ali što dobivate kao... Povređen je Ustav i Zakon o mirovinskom osiguranju. Ne izvršava se ugovor o sukcesiji koji je ratificiran. U 2004. je ratificiran u Saboru. Još ga nisu pipnili. Niko. Sudovi su prvenstveno krivi. Milane, hvala vam lijepa za vaš stav i za iznošenje. Hvala lijepa, živjeli. Pozdrav svima u Splitu. Što je po vama najveći problem u Republici Hrvatskoj u kategoriji ljudskih prava? Je li to sudstvo, socijalna diskriminacija ili nešto drugo? Halo, dobro večer. Halo? Dobro večer. Dobro večer i vama. Mirjana iz Zagreba. Slušamo vas, Mirjana. Ja bih lijepo pozdravila gospođu Božicu i potpuno se slažem sa njom, gospođa, što je veli da je pravosuđe veli korumpirano, naravno. Zatim, puno toga što ste vi nabrojili je na toj listi osnovna ljudska prava, vlasništva. Možemo li biti tako generalno sigurni da cijelo pravosuđe nije dobro? Gledajte, ljudi se puno toga susreću i ljudi odmahuju glavom, veli ništa ne možemo. Znate, to vam je ono najgore, ta rezignacija ljudi. Znači, ako je jedan sudac, cijeli sud je onda. Znači, ako je jedan sudac... Nije to jedan sudac, to je puno toga. Jer se ljudi apsolutno boje sudova. Uopće se niko ne ide na sud. Makar ima puno tih slučajeva što vi velite, kad nisu riješeni, ali ljudi se boje uopće pravosuđa i svi govore naši sudovi. Eto, ja bih samo toliko. Hvala vam lijepa, poštovanje. Tko je krivac za takvu situaciju? Nepoštivanje ugovorenih obaveza sa strane poslodavaca? Parafiskalni nameti? Nezaposlenost? Neplaćanje za posao? Mobbing? Ili, kao što je State Department izjavio, vrlo jednostavno, socijalna diskriminacija? Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Cijenjeno ime? Jeka pri telefonu. Slušamo, Jeko. Ja bih vas lijepo molila da mi, ko može mi odgovoriti, radim u firmi 45 godina, dobro, stara sam 63 godine i išla bih u mirovinu, ne daju mi otpremninu. Da li je to diskriminacija ili ne? Hvala. Čekajte, lijepa i laku noć. Imate 63 godine i 45 godina staža? Da. I što oni vama kažu, idite u mirovinu ili što? Čekaju da navršim 65 godina i da idem u mirovinu bez otpremnine. Sav radni staž imam u istoj firmi. Je pa imaju li to zakonsko pravo vam napraviti? Ima kako kome. Neko dobije otpremninu, neko ne. A ne znam kome. Već sam u upravi pisala dopis da me prime na razgovor i ima mjesec dana... Ne zovu me, nemam pojma da li će me zvati na razgovor ili ne. Jel znate da imamo mi u Hrvatskoj javnog pravobranitelja?
Pa nisam upućena, mogla bi se raspitati. Molim, lijepo objavite jednostavno razgovor sa gospodinom pravobraniteljem, odite tamo, posavjetujte se, ponesite sve papire i mislim da vam čovjek može reći realno imate li šanse dobiti otpremninu ili ćete čekati 65 godina života i onda će vas staviti u mirovinu. Vrlo jednostavno. Morate znati na čemu ste. Jesmo napravili nešto? Hvala vam lijepa. Dakle, u radnome pravu poprilično naš zakon ima vrlo zanimljiva rješenja. Mnogi nisu upoznati sa svojim pravima, ali nisu ni sa dužnostima, poslodavci i obavezama. E sad, socijalna diskriminacija vam je i ono trpanje da ljudi ni ne znaju što imaju pravo, dužnost i obavezu. Samo kad ih treba klepiti po džepu, onda smo tu vrlo jednostavni. Pitamo vas, što je po vama najveći problem u području ljudskih prava u Republici Hrvatskoj? Dobro večer. Dobro večer, Jozo iz Trogira. Jozo, slušamo vas. Najveći problem kod ljudi je nepoštivanje ustavnih prava. Članak 14. Ustavni sud po članku 126 i 125 dužan je da sve uredbe i zakone uskladi sa Ustavom. Dobro. A on to ne čini. Konkretno, mirovine ljudi sa punim stažom umanjene su 66,78%, a da nisam dobio rješenje o umanjenju. Je li to nije najočitiji primjer nejednakosti? Član 4 Zakona o mirovinama kaže da je mirovina neotuđivo pravo pojedinca koje ne zastarijeva. Kako, ako je zakonodavac rekao da je neotuđivo, otuđeno za 66,78%. Ustavni sud i ministar, što je tražio da svi suci Ustavnog suda daju ostavke, ima potpuno pravo. Oni ne obavljaju svoju ustavnu obavezu. Ne bi želio drugo, to je naš osnovni problem. Hvala vam, Jozo. I njega treba poštivati. To je ugovor građana i države o odnosima. Imate apsolutno pravo. Jozo, hvala vam lijepa. Pozdrav svima živi u Trogiru. Živi i veseli bili. Živili, Bog. Je li pravosuđe zapravo zamašnjak svih većih i manjih problema u države? Što je po vama najveći problem u području ljudskih prava? Halo, dobra večer. Dobro večer. Cijenjeno ime? Anđelka. Anđelka, odakle zovete? Iz Splita zovem. Lijepo. Iz Splita zovem i evo vezano uz ovu temu, gotovo da nema osobe koja nije nečim dotaknuta ili je neko pravo povrijeđeno iz ovih točaka koje ste vi zapravo pročitali. Zato eto, nekako čujem da ljudi svako ono ističe da je najvažnije, ali mislim da je to nemoguće baš tako gledati, jer je najvažnije čovjek ono što njega dodiruje, ali trebalo bi nam zapravo biti nešto drugo najvažnije, ono što i nekoga drugoga boli. Spomenula bi gospođu u početku koja je spomenula svoju bolesnu kćerku i mislim da bi to srce majke koja je uvijek povrijeđena kada je njezino dijete povrijeđeno ili ranjeno ili ne daj Bože evo majke kojima su djeca stradala u tijeku rata, mislim da je to pravo majke zapravo najveću bol doživjelo i najviše ugroženo. Ja bi to rekla. Majka je roditeljica života, svi mi imamo majku, volimo živjeti. Mislim da je ta majka, uvijek se nekako sjetim i kada su neke manifestacije i sjećanja, da se premalo te majke zapravo stavlja u prvi plan. Ne bih nikome drugom uzela prava, ali mislim da bi se svi trebali pobrinuti da jedni druge poštujemo, da takva klima zavlada zapravo da onoga drugog pravo uvijek nekako kao činimo dobro za drugoga, da bi neko iza nas učinio nešto dobro, da se ne bi toliko vrijeđali i bili eto bolno povrijeđeni. Hvala vam lijepa i laku noć. Hvala lijepa i vama, Anđelka. Pozdrav svima u Splitu. Ostanite i dalje uz nas. Što je po vama najveći problem u području ljudskih prava u Republici Hrvatskoj?
slobodno iznesite svoj problem i svoje viđenje na ovu temu. Na ovu temu. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Halo? Stišati televizor, molim. Može, može. Hvala lijepa. Halo? Slušamo vas pozorno. Dajte mi reste sada, 17 godina sam vodio sud. Dobro. Sudac koji je to vodi sad na višem sudu. Aha. I na kraju sam izgubio parnicu, a stranke koje su izgubile, vratile su mi novac i vještak mi je vratio kad sam uplatio. Gdje to ima, kakav je to sud? 17 godina sudac u kontra mene sudi, a meni poslije vraćaju, osiguranje mi vrati novac koji su mi uzeli. A izgubili, čekajte, izgubili ste spor? Izgubili sam spor. A dobili ste... I onda sam kod predsjednice suda, pokazao sam papire i slike da ja nisam kriv. I onda mi je rekao, tiđite, nek vam to vrate, veli, pokažite to van suca. Sudac me nije trebao ni primiti na kraju. Taj je sudac sad na Vrhovnom sudu. A ja sam... Osiguranje mi je vratilo novac i vještak mi je vratilo, veli mi vještak, ja neću s tom bandom imati posla, evo vam novci natrag. A čekajte, ali ipak, da, dakle, vas najviše boli što, što vi niste dobili presudu u kojoj ste vi oslobođeni krivnje. Ma dobio sam ja novac natrag, ali ma, takvi ako... suci sude 17 godina taj sud traje i on je sad na Vrhovnom sudu. Da. I kako to sudac, kud ga guraju takve suce koji vode nas, onda vidi par, to je parnica bila saobraćajska koja nema, neće bi baba jedna presudila. Ja 17 godina i dobim novce natrag. Pa čestitamo barem za novce. Hvala vam lijepa za vaš stav. I to mogu papirima dokazati. Sad je taj sudac na Vrhovnom sudu. Sa to mi je ono, otkud takav sudac na tako dođe, a kako sudi ovdje ja odam 17 godina na sud. Da. Hvala vam lijepa za vaš stav i za vaš primjer. Dobro, čovjek je dobro novce. Sad, ponekada je obraz i presuda nije kriv puno važnije od novaca. Ponekad i nije. Da reci što god hoćeš, samo daj da preživimo. Što je najveći problem u Republici Hrvatskoj po vama u kategoriji ljudskih prava? Čuli smo što kaže State Department, poprilično su dobro informirani u mnogim stvarima, u mnogim baš i nisu, ali... Znate ono, mi domaći ne znam koliko mi vidimo taj problem. Kaže ovako, 2015. zabilježeno je nekoliko slučajeva antisemitizma u Hrvatskoj. State Department navodi kao primjer crtanje svastike na poljudu na utakmici Hrvatske Italije. Dodaje se kako su predsjednica Grabar Kitarović i tadašnji premijer Milanović osudili incident, ali da krivac još uvijek nije pronađen. E sad, je li to jedan od većih problema u Hrvatskoj što se ne nađu krivci ili nešto drugo? Halo, dobra večer. Dobra večer, ja sam Ana iz Zagreba. Slušamo vas, gospođa Ana. Ja mislim da je najveći problem u Republici Hrvatskoj sudstvo. Jer nama je ukradena nekretnina, četiri kata, na krivotvoreni ugovor, bez isplate, proknjiženo, jer ima čovjek rođaka na županijskom sudu suca. I još se smije da će on kuću dobiti, dobio je preko suca bez jedne kune. I mi smo napravili obnovu postupka jer je on dao kamataru našu kuću bez jedne kune. I nikako da dođemo do pravde jer nema porotnika. Meni osobno na sudu nisu dali pitanja. A recite, jeste se obratili sudu u Strasburu ili morate ići do krajnje distance u Hrvatskoj? Pa nismo išli na Strasbur jer svi sudovi su potvrdili isto jer on ima veliko zaleđe. To je mafija na sudu. Bez porotnika nema ništa. Dakle, vi bi htjeli da naše sudstvo bude recimo slično američkom? Pa slično da bude, pa da, jer drugačije nema ništa. Pa imaju tri suca, zar nemaju u procesu tri suca? Ma ne, ono, sudsko vijeće. Ali sudsko vijeće nema? Ne, samo jedan sudac na općinskom sudu i koji sada zna što je napravio i on se još raspitiva kako se ja osjećam, kako ga nije stid. Dok to trebao bi izaći zakon da se takvi suci imenuju imenom i prezimenom.
Hvala vam lijepa, gospođa Ana. Može li čovjek, mali čovjek, bez puno novaca, sa prosječno dobrim odvjetnikom ili javnim pravobraniteljem, doći do pravde i doći do presude? Mnogi kažu nije toliko ni bitna pravda koliko je ono presuda bitna. Znači, čovjek presudi? Da. Što je po vama najveći problem u području ljudskih prava u Republici Hrvatskoj? Je li sudstvo, socijalna diskriminacija, slučajevi nasilja nad ženama prema etničkim manjinama? Ili nešto drugo? Halo, dobra večer. A dobra večer. Tema je odlična. I baš lepa. Nam je potrebno da kažemo istinu i da na neki način rješavamo taj strašan problem. To je pravosuđe. Mislim da ova država uopće nije išla naprijed i da je glavni krivac upravo to pravosuđe. Jer je i kada bih to... ja sutra ugostio gospodina premijera Plenkovića, ja mu kažem, gle, od 20 ljudi koji su mi se javili u program, 19 kaže pravosuđe. Imamo stotine dokumenata koji su krivi. Što napraviti sa sudstvom kada je kod nas trodioba vlasti? Gospodin Vicko, zato što se ništa ne poduzima da se rješavaju problemi. Glavni i osnovni problem je pravosuđe, ja to najbolje znam. I ja poznajem ljude, investitore koji su pobjegli radi toga, ostavili 1-2 milijuna, rekli bolje da mi to propadne nego 10 miliona. Ali to traje godinama. I o tom se do danas stidljivo uopće govorilo. I treba, bez pravosuđa, ne možete dobiti pravdu. Vi tužite, trošite novac, trošite vrijeme, vaš kapital blokiran. Pravosuđe, briga njih. Oni prosuđuju, ja ne mogu reći 100% svi suci, ali većina. Povezani, umreženi i rade šta hoće. I to je strašno. Hvala vam lijepa za vaš stav. Dakle, gospodo iz State Departmenta, niste dobro obaviješteni. Jedan od najvećih problema po gledateljima mreže TV je pravosuđe. Tako da znate i da to bi trebali uvesti u sljedeći svoj izvještaj. Sljedeća tema, popularnost političara. Prosim lepo, tko je po vama na vrhu popularnosti od političara, te čiji posao najviše pratite i kako ste zadovoljni s njima? Dobili smo redovito mjesečno istraživanje jedne agencije o društvenim i političkim preferencijama u Republici Hrvatskoj. Nakon reklama, budite uz nas. Emisija Stav ima za namjeru pružiti publici mogućnost za participaciju i iznošenje svojih stavova javno i bez cenzure. No uredništvo Mreže TV poziva sve gledatelje da se suzdrže od iznošenja diskriminatornih, mrzilačkih i neprihvatljivih komentara. Mreža TV oštro osuđuje vrijeđanje na temelju rasne pripadnosti, boje kože, vjeroispovijesti, etničkog ili nacionalnog podrijetla, invaliditeta, spola, spolnog opredjeljenja ili rodnog identiteta druge osobe. Stoga ćemo prekinuti svaki komentar gledatelja koji na bilo koji način potiče mržnju prema drugoj osobi ili iznosi lažne i neprovjerene informacije o drugoj osobi. Uredništvo Mreže TV ograđuje se od svakog oblika govora mržnje koji putem etera u programu uživo zbog prihvatljivog komentara gledatelja dođe do hrvatske javnosti. Dobrodošli natrag, ovo je Stav, emisija Mreže TV u kojoj vi jasno i glasno u našem programu izražavate svoje stavove, svoja razmišljanja na 060-500-501 i to na određenu temu. Večerašnja druga tema, popularnost političara. Tko je po vama na vrhu popularnosti od političara, te čiji posao najviše pratite i kako ste zadovoljni njima? Po čemu zapravo vi ocjenjujete političare? Koji su vam elementi ocjenjivanja? Tko vas najviše iznenadio u posljednje vrijeme? Što pozitivno, što negativno? Naime, redovno mjesečno istraživanje jedne agencije koja se radi sustavno, provedeno u razdoblju između 2. i 4. studenoga, pokazuje nekoliko vrlo zanimljivih nalaza u odnosima na političkoj sceni. Da su parlamentarni izbori provedeni početkom studenoga, cijela Hrvatska jedna izborna jedinica uz izlaznost oko 60%, na ljestvici preferencija političkih stranaka vrh pripada HDZ-u s izborom od 31,5%, dok je SDP-u na drugom mjestu 25%. Prema 27% koliko je izmjereno prije mjesec dana. Znači pada. Na trećem mjestu je MOS s 10, a četvrti je Živi zid
sa 4,3%. U analizi pretežitih svjetonazorskih pozicija biračkog tijela najnovijih političkih stranaka na političkoj sceni uočava se nekoliko zanimljivih trendova. MOST je prema pretežito svjetonazorskom određenju nagnutiji na desnu stranu, a s druge strane biračko tijelo Živoga zida nategnuti je na lijevu stranu. Slična je situacija među glasovima za stranku Pametno, 47 lijevo, 26 centar, 50 desno. Tako 10,5 glasača ne izražava svjetonazorsku poziciju. Političari, Plenkoviću raste popularnost, pozitivni doživljaj hrvatskog političara, definitivno 24% u studenome, u listopadu je imao 22%. Drugo mjesto, nitko. A onda dolazi predsjednica Grabar-Kitarović na trećem mjestu s izborom od 11,7%. glasača. Prema 14,3 u listopadu, dakle, pada joj popularnost. Među 10 političara još imamo i gospođu Anku Mrak-Taritas, Božu Petrova, Zlatka Hasanbegovića, Ivana Pernara, Toninu Piculu i Ivu Josipovića. Najvjerojatnije vjerovati. Ali tako je. Da, što se tiče vlade i sabora, ocjene i ostale institucije ćemo imati zapravo kroz par mjeseci, zato jer mjerenje počinje tek od narednoga mjeseca. Vas pitamo tko je po vama na vrhu popularnosti od političara, za koga bi vi i danas dali svoj glas i rekli tom političaru dam povjerenje bez ikakvog problema. Halo, dobra večer. Halo, dobra večer. Cijenjeno ime? Ana. Slušamo, gospođa Ana. Evo, kad je već tema sud, ja hoću na prvu. Aha, dobro. Znači, vas žulja. Vas nešto žulja. Najveći problemi u Republici. Mene žulja, evo da vam ja kažem šta me žulja. Da, slušam. Šta, ako se tiče sudova. Dobro. Što se tiče sudova? Za mene je nula. Nula. To se radi o braći Gojun. To ne možemo dozvoliti, gospođo. Zašto ne? Zato jer su to privatne osobe s kojima mi ne možemo studiti. A privatne osobe, to je moja stvar, 41 godina sud, za mene sud nula, dakle, nula, moj Vicko nula. Dakle, vi možete reći da 41 godinu se sudite s određenim ljudima i da sud u kojem gradu? U Zagrebu. U Zagrebu nije po vašem slučaju napravio ništa. Ništa. Jeste li se... Jako je okružni sud dvije godine dobro. Bija. Jeste li pa se vi... Pa došao na Vrhovni sud, slušajte mene. Dobro. Pa onda iz Vrhovnog suda od 78. Ustavni poslan na općinski sud. Dobro. Da se tamo, molim vas, razriješi do prošle godine, 41 godina je prošla, od 74. do 2014. ništa 41. A recite, jeste vi, dakle, ako ste završili sve te barijere, jeste se obratili sudu u Strasburu? Nisam. Dobro. Jer ja ne znam, to je meni sve ili potplaćeno, ja znam da su to napravili moji diverovi tako kako je bilo, ali to je žalosno da. I žalosno. Jeste se obratili javnom pravobranitelju? Ako će, imali smo mir, nisam ja se obraćala nikomu, nego nam je došlo tako da je to došlo i pobrali su nam pare, izeli su nam, sve su nam pojeli sudovi, da vam pravo znate. Za mene je sud nula. 0-1, općinski ili okružni ili do 1, ništa, nula, da neka čitavi svi čuje. Hvala vam lijepa, gospođa Ana, što ste dobro, rekli hvala, jasno Bogu i glasno u svom sudu. Ali ovo nemojte ovako činiti da me toliko zezate, eto toliko, Bog. Pa ne zezam vas, ja samo vama ne smijem dati da vi kažete ime i prezime ljudi protiv kojih vodite sud, zato jer bi oni mene mogli tužiti da ste vi njih oblajavali preko televizije. Eto, samo to, ništa drugo. Znate ono. Ako govorimo o općim stvarima, bez ikakvog problema, da pače, sve se može reći, a ništa se ne treba reći, a zapravo se sve kaže. Da. Znate, vrlo jednostavno. No, ajmo mi na našu drugu temu, popularnost političara. Tko je vama popularan, čiji posao najviše pratite i kako ste zadovoljni njime? Halo, dobro večer. Dobro večer. Cijenjeno ime? Halo? Cijenjeno ime? Jesam ja na redu. Jeste, gospođo, vi ste. Evo, ja bih vas pozdravila, Iva iz Splita. Slušamo, gospođo Iva. Moj spor traje 12 godina. Dobro. Za isti spor, isti sudac je donio pozitivno i negativno mišljenje. Isti sudac u istoj parnici? Isti dan.
parnici, isti dan. I pozitivno i negativno. Sad se to još dalje ide, taj spor s višeg na niži, s nižeg na viši. Sudac je nagrađen, otišao je s nižeg na viši, trgovački sud. I ja ne vidim kraja, pravo vam kažem. Evo. Gospođa Iva, hvala vam lijepa što ste ovo podijelili s nama, da i mi znamo evo za ovaj slučaj. A od političara gospodin Plenković i gospođa predsjednica. Hoćemo pisati zajedno gospodinu Plenkoviću kao, slušaj Plenkoviću, ja Iva iz Splita, ono, jedan sudac, dvije presude, a ja nigdje jadna. Je li bi to bilo pametno? Napisati onako, otvoreno pisati. Pišite kako hoćete. Da ja nemam problema sa sudovima, ja vam nemam ništa u životu, nikome ne sudi, evo, nikome ne tuži. Evo, sve stoji na sudu pa čekam šta će oni riješiti. Evo. Hvala vam lijepa, živjeli. Hvala lijepo. Da. Očigledno vas muči veliki problemi u Hrvatskoj, pa sudstvo je ono naj. Halo, dobro večer. Dobar večer, gospodin Vitko. Dobar večer i vama. Ovdje Katarina iz Zagreba. Slušamo, ovako, Katarina. To večeras iznosim šta sam čula na vašoj mreži. Dobro. I od večeras je za mene najpopularniji gospodin Orepić. Orepić, ministar unutarnjih poslova? Da, ne. Pa vidite, on je u kratko vrijeme zaposlio svoju prijateljicu i rođaka. Jel? Znači, on je vrlo transparentan. A vi to znate da je on zaposlio? Pa to su večeras rekli na vijestima na mreži. Dobro, vjerojatno su provjerili tu informaciju. A vjerojatno, a ja ga sada pohvaljujem da je vrlo transparentan. Ne. Dajte ga, molim vas, pohvalite još malo, možda i mene primi na posao. Pa čujte. Znate ono. Ja mislim da vam je ipak tu bolje. Gdje? Budite vi samo tu i budite pozdravljeni. Hvala vam lijepa, živjeli. Bog, Katarina. Da. Halo, dobro večer. 060-500-501. Tko je po vama na vrhu popularnosti od političara za koga bi i danas dali bez problema glas da je glasanje recimo sutra ko u Sjedinjenim Američkim Državama? Ne vidiš, to će biti zanimljivo. Biće baš zanimljivo pratiti što se tamo preko bare događa. Halo, dobro večer. Dobro večer. Cijenjeno ime? Nikola iz Varaždina. O, Nikola, poštovanje. Da, poštovanje. Definitivno Ivan Pernar, to bez daljnjega. Jel vi slušate što gospodin Pernar govori? Da, slušam. Jako inteligentan, otvoren, pametan i direktno ide u srž, u problem onoga što u biti i je problem u Hrvatskoj. Odlično. Hvala. Da. Hvala vam lijepa. Jel vas ko, osim gospodina Pernara, još oduševio ili baš ražalostio, onak razočarao? Pa iskreno da vam velim, iz HDZ-a jednostavno, pa cijeli, još po onom starom HDZ-u dok je bio Sanader i to, i jednostavno, protivnik sam velike HDZ-a. O, dobro, gospod Nikola. Pozdrav svima u Varaždinu. Živjeli. Bog, živjeli. Kad je? Prošao je dan Kestenjače. Uvijek u Varaždinu bilo veselo na taj dan. Halo, dobro večer. Da su parlamentarni izbori provedeni početkom studenoga, bilo bi vrlo zanimljivo jer bi HDZ imao puno veću prednost nego SDP. No, ostale stranke bi isto uzele. No, popularnost političara, Plenković definitivno na prvom mjestu i penje mu se popularnost, no predsjednici koja je na trećem mjestu, na drugom nema nikoga, pada popularnost. Da, nevjerojatno. Zoran Milanović je još uvijek tu, kao i Ivo Josipović, ali ljudi jednostavno žele čuti i njihovo mišljenje i žele kao tako i da su oni na listi popularnosti. 060-500-501. Ko je po vama na vrhu popularnosti od hrvatskih političara? Halo, dobro večer. Bog, gospod Vičko. Živjeli. Jel bi se mogli vratiti na prvu temu? Ne trebate se vi vratiti. Vi samo odite kamo god hoćete.
Znate ono, nemam ja tu. Ja mislim da je najveći problem u ovoj državi je birokracija. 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 Vas da mi provjerite da je istina da u Ministarstvu financija radi 10.000 ljudi. U Ministarstvu financija? 10.000 ljudi. Možda sam krivo čuo, ja to ne mogu vjerovati. Zašto? Pa ima jako puno podružnice, ima jako puno slučajeva gdje treba ljudi. Treba ljudi, onda zašto? Onda govorimo već o tim ovim, pa dajte pogledajte opciju nekako od 1000 stanovnika. Imaju budžet od 1.000.000 kuna, od toga 80% na plaće potroše, ostalim 20 kuna. Nemri košove za smeće, nemri kupiti tam. No. Slažite se? Dakle, birokracija guši... Birokracija je rak rana društva. Hvala vam lijepa za vaš stav. Eto. Je li to najveći problem u Republici Hrvatskoj što birokracija ne radi svoj posao, što sudstvo ne radi svoj posao ili je nešto drugo u pitanju? No, imamo i drugu temu, tko je po vama na vrhu popularnosti od hrvatskih političara. Halo, dobro večer. Dobro večer. Cijenjeno ime? Halo. Dobro večer. Dobro večer. Cijenjeno ime, molim. Višnja iz Zagreba. Slušamo, gospođo Višnja. E, gospodin Vicko, što se tiče prve teme pravosuđa, to je još uvijek za mene krivo suđe, nikako drugačije. Ja bi zapravo, ja osobno imam razloga ih oblajavati, znate kaj? Nemojte reći. Ne samo 5 minuta, nego 24 sata. No dobro, kaj je tu je, ja se sigurno ne bi promijenila, niti vi, to nek mijenja neko drugi. A ne može, tiče... čekajte, stanite, oprostite. Ajde, razvolite. Kako vi sad mislite da će to neko riješiti drugi, a ne vi? Pa zato imamo političare. Aha. Zato imamo ljude koji vode ovu našu državu. I sad idemo na ovu drugu temu. Lijepo. Koji mi je najomiljeniji političar. Znate Dobro. Koji je za mene najomiljeniji političar? Mrtav političar. Eto, i sada molim vas, nemojte izazivati ono i sve onaj tekst, a vi meni odmah na kraju kažete ovako ono... A tak i mislim, pa oprostite, jer to je moj stav, ja iza toga stojim. Upravo zahvaljujući političarima, nikakvim političarima, imamo ovakvu državu kakvu imamo. A to traje, hvala Bogu, 26 godina. Hoćemo li mi... Ja mislim da nigdje u svijetu to ne postoji. Mislite da nigdje u svijetu nije tako kao što je kod nas? To je definitivno. Mi smo posebni, znate. Vjerujte da nije, sigurno nije. Jer ovo što se nama dogodilo od onog besmislenog rata pa nadalje, mislim, to je čista grabež, to je pokvarenost i to više nema smisla. Gospođo Višnja. Znači, ja sam zaista kivna na političare i ne znam koji bi mi se sad trebao političar pojaviti pa da ja velim, ajde, bravo. Konačno netko pošten. Svi oni gledaju samo sebe, misliju na sebe i evo, država nam je sad već na dnu dna. Hvala vam lijepa, Višnja, za vaš stav. Sa ovakvim vrlo zanimljivim i optimističnim riječima ćemo završiti i večerašnju emisiju. Hvala lijepa svima koji su sudjelovali i u večerašnjem stavu. Sutra je s vama kolega Ettore Kocijančić. Pozdrav imate od programsko-tehničke ekipe Mreže TV, moje osobno. Želim vam ugodno i laku noć.